12. Dodatak. Nauka kod starih Grka. Audio prilog. Pogledima i raspravama objavljujemo tekst Ognjena Strpića, koji sažeto iznosi glavne teze iz knjige američkog fizičara i nobelovca Stevena Weinberga Objasniti svijet, otkriće moderne znanosti. Knjiga u kojoj Weinberg prati nastanak moderne znanosti i njenih specifičnih kriterija argumentacije i zaključivanja objavljena je 2015. U ogledu koji slijedi čućemo zašto Weinberg grčke filozofe koji su se bavili i opažanjem prirodnih fenomena ne smatra znanstvenicima u modernom smislu riječi. Problem razdvajanja znanosti od pseudoznanosti nije pseudoproblem o kojem se jedino može isprazno filozofirati. On sa sobom nosi goleme etičke i političke posljedice, izjavio je to Imre Lakatoš u svom glasovitom predavanju na Londonskom ekonomskom fakultetu 1973. godine. U temelju svake kulture, ali i svake osobnosti, stoji mišljenje u indikativu, neka vrsta znanosti. Lakatoš je vlastitim iskustvom osjetio koliko je bio razoran inženjerski pristup ljudskoj vrsti, svojstven znanosti stavljenoj u službu politike, te je nakon Drugog svjetskog rata bio posebno osjetljiv na pokušaje ideološke kontrole znanosti. I doista, nije trebalo dugo čekati na jezični obrat u spoznajnoj teoriji i na postmoderne ratove znanosti, na izjave uglednih javnih intelektualaca, poput one Richarda Rortija, da je besmisleno pitati postoje li zaista planine ili je samo riječ o tome da nama odgovara govoriti o planinama. Želju za objektivnosti, želju da se bude u dodiru sa stvarnošću, koja je nešto više od neke zajednice s kojom se poistovjećujemo, pragmatisti žele zamijeniti željom za solidarnošću s tom zajednicom. Svaka zajednica tako ne samo da može, nego bi trebala misliti svoje i u smislu opravdanja polaže račune još jedino svojim pripadnicima, ako i njima, budući da je iz argumentacije usput nestao svaki spomen ljudske osobe. A i što će nam? Uz dovoljno povlađivanja svojima i distanciranja od drugih, čemu još razumijevanje bilo koje vrste? Ono ne samo da je beskorisno, nego možda nekome i naškodi. Jedan će komentator psihoanalitičkog nauka tako ustvrditi. Temeljni lakanovski uvid glasi da se naš osjećaj za stvarnost raspada u trenutku kad se stvarnost previše približi našoj fundamentalnoj fantazmi, kad naša projekcija doista odgovara stvarnosti. Drugim riječima, postoji živa vrsta čijoj je jedinki svijet nesnosan kad joj godi, a ugodan kad joj šteti, i zove se čovjek. A ako i ne postoji, treba je proizvesti. Steven Weinberg, fizičar, čestica, nobelovac i znanstveni pisac, u svojoj knjizi Objasniti svijet, nastanak moderne znanosti, objavljeno je 2015. pokazuje koliko ga se sve to malo dojmilo. Njegova se povijest znanosti naime bavi pitanjem kako smo naučili učiti o svijetu. Prije povijesti bila je, piše tako Weinberg, znanost neke vrste. U svakom trenutku priroda pred nas stavlja razno razne neobične pojave. Vatru, oluje, bolesti, gibanja planeta, svjetlost, plime i oseke itd. Opažanje svijeta dovodi nas do korisnih poopćenja. Vatra je uvijek vruća, grmljavina prethodi kiši. Plima je najviša za punog mjeseca i mlađaka i tako dalje. One postaju dijelom zdravoga razuma zajedničkog cijelom čovječanstvu, ali pokatkad je poneko poželio i nešto više od pukoga skupa činjenica. Htjela je objasniti svijet. To nije bilo lako. Ne radi se samo o tome da naši prethodnici nisu o svijetu znali ono što znamo mi. Važnije je to što nisu bili došli na išta slično našoj zamisli o tome što se o svijetu ima znati i kako to naučiti. Neki povjesničari znanosti, nastavlja Weinberg u otvoreno heretičnom tonu, već kao opće mjesto izostavljaju pozivanja na aktualno znanstveno znanje proučavajući znanost prošlosti. Ja ću se, naprotiv, baš izravno služiti aktualnim znanjem kako bih razjasnio prošlost znanosti. Iako bi primjerice intelektualno moglo biti zanimljivo pokušati razumjeti kako su helenistički astronomi Apoloni i Hiparh samo na temelju podataka koji su njima bili poznati razvili teoriju prema kojoj se planeti kreću oko Zemlje epicikličnim orbitama. To nije moguće jer su mnogi od tih podataka izgubljeni. Poznato nam je međutim da su se u antici Zemlja i drugi planeti gibali oko Sunca pogotovo kružnim orbitama, baš kao i danas. I služeći se tim znanjem moći ćemo razumjeti kako su antičkim astronomima njima dostupni podaci sugerirali teoriju epicikala.
a u svakom slučaju kako bi čitajući o antičkoj astronomiji itko i mogao zaboraviti današnje znanje o tome što se zapravo zbiva u Sunčevu sustavu. Izlaganje potom postaje lakše i za čitatelja i za autora. O Milećanima sam prvi put učio kao student na Kornelu, na kolegijima iz povijesti i filozofije znanosti. Milećane su na predavanjima zvali fizičarima. U isto vrijeme slušao sam i kolegije iz fizike, uz ostalo iz moderne atomske teorije tvari. Činilo mi se da Milećani s modernom fizikom imaju malo što zajedničko. Nije se toliko radilo o tome da su Milećani bili u krivu kad je riječ o prirodi tvari, koliko o tome da nisam razumio kako su do svojih zaključaka dolazili. Povijesni zapisi koji se odnose na grčku misao prije Platona su fragmentarni, ali bio sam poprilično siguran da ni u arhajskom, ni u klasičnom razdoblju, ni Milećani, ni bilo koji drugi grčki istraživači prirode nisu razmišljali nimalo slično današnjim znanstvenicima. Je li Tales, govoreći o vodi kao počelu svega, mislio da se sva tvar sastoji od vode? Ako jest, ne možemo znati kako je do tog zaključka došao. Ali ako je čovjek uvjeren da se sva tvar sastoji od jedne jedine zajedničke pratvari, onda voda nije loš kandidat. Osim što se pojavljuje u tekućem obliku, vodu je zamrzavanjem lako pretvoriti u čvrstu tvar, a vrenjem u plinovitu. Uz to, voda je očigledno bitna i za život. Samo ne znamo je li Tales mislio da stijene, primjerice, zbilja nastaju iz obične vode, ili da stijene i sve druge čvrste tvari imaju